Ćao narode! Danas smo u Bauhausen kod ove kuće što imamo da prodati. Plac vam je sve zajedno 866 kvadrata. Ovdje imate sve priključke kao struju, kanal, vodu i gas. Kuća je 1960 godine građena, tipično kako su prije ljudi gradili. Izvolite, pratite me. Pokazat ćemo znači, kako kuća isto iznutra izgleda. U suštini nije nešto ogromna, ali znači za malu familiju ili možete naravno da dogradite idealno. Na lijevoj strani vam se nalazi kupatilo sa gasom. Sve je to u solidnom, dobrom stanju. Također ovdje imate prolazeću kuhinju, kak je prije bilo. Možete naravno znači, tu da kuhate. Na lijevoj strani imate ovu primaću sobu sa pogledom u bašću. Imamo sve zajedno 86 kvadrata vam dola i još jednu sobu gore na potkrovlju gdje možete naravno znači, da isto stanujete. Ovdje se isto nalazi jedna primaća soba gdje primate goste sa pogledom naravno na zapadnu stranu. Onda dalje imamo još jednu prolazeću sobu. Tu je već ovo sve znači, pogledano sa sahvašteniga, u suštini nije mokro, znači to je sve samo od ormara. Ovdje imate još jednu veliku spavaću sobu, dječju sobu. Kod ove kuće imate jedan zajednički prolaz, znači dolaz do kuće. On je otprilike 117 kvadrata. Sad ću još da vam pokažem brzo gore potkrovlje. Kuće naravno odmah možete znači, da dobijete čim se potpiše Kaufvertrag, znači taj ugovor. Ovdje se nalazi naravno potkrovlje. Na desnoj strani imate jednu sobu sa izlazom na veliku terasu. Ok, sad naravno nije ovo sa wow, ali to je to kako je prije bilo, kako su ljudi živjeli. Imate 3 minute bus, imate isto grčki restoran, taverna, odavde otprilike 10 minuta. Možete jako dobro da, sa gostima da jedete ili ako ne želite sami da kuhate. Kuća je odmah znači da se dobije. Cijena je sad druga. Ako te interesira, kontaktiraj nas.